danas je Dan starih osoba, 1. listopada. Kao i svake godine obilježavamo to u našem domu i u dnevnom centru na Martilnici. Uglavnom obilježavamo raznim događanjima koja uključuju nekakve priredbe, recitacije i uvijek sve mora završiti glazbom i plesom jer je to našim korisnicima ovo vrlo drago. Ja sam tu od ove godine, od 1. mjeseca. Osoblje je dobro, imaju medicinske sestre, ravnateljica, doktorca. Imamo jako dobru, kako bi rekla, sestrice i našu direktoricu lijepo dobru, znate, baš sam zadovoljna. Došla sam sada na 18 ovoga mjeseca, 10. 2 godine tu sam. I kako vam je? Dobro. Nemam nikoga, čač bolje mi ođe nego sama kod kuće. Tu sam lijepo među društvom, imamo ja kolegica, slažemo se kako sestre i dobro nam je. Mogu da kažem samo najljepše dojmove koje sam, čim sam došao, ljudi su me lijepo prihvatili. Dobio sam lijepu sobu, imam televizor, imam laptop, imam USB, imam radio, imam sve živo. Srba smije i nam,